Opet nam se pokvarila dim mašina. Dobrodošli u Allianz One. Online aplikaciju na kojoj sami možete izraditi svoje osiguranje kako mi to ne bi morali raditi za vas. Zaštitite sve što vam je važno za mjesečni iznos manji od računa za telefon ili članarine za fitness studio. Iako vidim da bi vam i to dobrodošlo. Najnovija istraživanja pokazuju da svi ljudi koji se ne osiguraju na vrijeme jednog dana umru. A samo jedna polica Allianz One može osigurati vašu obitelj, zdravlje, automobil, imovinu i odgovornost prema drugima. Sve što trebate napraviti je otvoriti stranicu Allianz One te upisati svoj datum rođenja, mjesto stanovanja, vaše zanimanje i spremni se za kreiranje vašeg osiguranja. Izuzetno je važno da ove podatke upišete točno, jer svaki put kad pogrešite, u našoj centrali se upali alarm i moramo bježati van iz zgrade. Iz ponuđene kategorije izaberite proizvode osiguranja imovine, osoba ili automobila te ih povucite u krug. U gornjem desnom dijelu ekrana u svakom trenutku možete vidjeti mjesečnu cijenu odabrane kombinacije. Ovu opciju možete vrlo lako isključiti udarajući gornji desni kut vašeg ekrana čekićem. Dobro da sam osiguran. No, na primjer, za 130 kuna mjesečno možete se osigurati od posljedica nezgode za štetu na stvarima vašeg kućanstva i zaštititi automobil od sudara i krađe. Iako nikad nisam vidio da je nečiji automobil nešto ukrao, ali nikad ne znate. Za cijenu već od 20 kuna mjesečno zaštitite sve vaše dragocjenosti, namještaj, odjeću i obuću u slučaju provalne krađe, vremenskih nepogoda ili izljeva vode iz cijevi. Ili svega skupa. Da. Događa se, na primjer, da provalnika pogodi grom i on pade na umivaonik, slomi vam cijev u stanu i nastane poplava. Dobit ćete odštetu i za bicikl, ukradeni stana, spremišta, pa čak i ako vam ga ukradu u gradu. Gospođo, sram vas može biti. Osigurani ste čak i od najvećih pošasti na našim prostorima. Smrtonosnog propuha i sjedenja na hladnom betonu. To bi bilo sve od nas i zapamtite, šalu na stranu. Osigurajte se na vrijeme uz Allianz One.